Dragi moji, dobrodošli u Trikove petkom. U današnjem videu pogledajte kako ovakvu jednu kuticu za sitne dijelove montirati na zid. Pa pogledajmo tri načina. Evo, prvi način je koristiti rešetku staru od pećnice ili od frižidera. Treba će vam i 4 tiple, te u 4 kuta montirate tiplu ovako. Bitno je da ima podlošku. I sve to učvrstite na zid. Evo kako izgleda kada stavimo ovu našu kuticu unutra. Evo kako to sve stoji. To je jedan od načina, a sad pogledamo druga dva. Drugi način je koristiti U profil. Evo, u ovom slučaju to je aluminijski, može biti i čelični. Samo prilagodite debljinu ovog profila ovom ovdje dijelu vaše kutijice i naravno dubini. A njega ćemo pričvrstiti na zid na način da probušimo rupu, prvo na primjer svrdlo 4 s jedne i s druge strane. Zatim ovu stranu ovdje proširimo na 9 i zavidamo naš vijak u zid. I to će držati ovaj U profil. Evo kako to izgleda, bilo bi bolje da je malo deblje. Eto, nadam se da ste vidjeli. Sljedeći način je da prvo uzmemo, evo, daskicu, na primjer letvicu nekakvu, ili laminat od 8 mm ili 6 na primjer. Zavidamo ga u zid, a onda na njega zavidamo ovakav jedan plosnati profil. I dobit ćemo ovakav utor u kojeg upadne ova naša kutica. Eto, to bi bila tri načina, vi odlučite koji vam najviše paše. Do sljedećeg videa, pozdrav!